U sred noći probudio mujo Fatu. Ajoj, Fatu, imamo u kući duhova. Eno ih u WC-u. Ma joj, kakve duhove bola mujo, jesti narbala? Jo, koliko je to sati? Ma kad sam ušao, svjetlo se samo upalo, a kad sam izašao samo se i ugaslo. Joj, mujo, opet si pomiješao vrata od WC-a i frižder.